Znači, u 18. tjednu mozga Hrvatsko društvo za neuroznanost uz pomoć svih sveučilišta koje sudjeluju odabralo je temu učenje i pamćenje kao najzanimljiviju za širu javnost i preko tih tema moguće reći sve o mozgu, od njegove molekularne sinaptičke organizacije do promjena tijekom života, od novorođenačnog razdoblja do odrasle mlađe dobi. Na neki način sveučilišta i pojedine dijelovi naše društva za neuroznanost su vrlo aktivni u Osijeku, znači Rijeci, Zadru, Slavonskom Brodu, pa seže sve do Čakovca, ali su se iskazali i vrtići dječji gdje su odgojiteljice prepoznale značenje emocionalnog i kognitivnog razumijevanja procesa učenja i odgoja. Sa stajališta Medicinskog fakulteta Hrvatske akademije najznačajniji događaj će biti naš simpozij u Velikoj dvorani Medicinskog fakulteta ovaj četvrtak, gdje će naši stručnjaci iz naših sveučilišta govoriti o procesu učenja, a posebno što se od tih spoznaja može preporučiti u onima koji svakodnevno rade s djecom u odgoju i obrazovanju. Tu je na prvom mjestu fizička aktivnost, tu je ograničena primjena zaslona, tableta i značenje emocionalnog u procesu odgoja i učenja.